Peta ovo sezonska premijera u kazalištu Marina Držića, a ovo je tvoja osma suradnja s nama. Kako si zadovoljan, kako su protekle probe i kako iščekuješ premijeru? Da, ovo je moja osma suradnja s kazalištem Marina Držića. Meni je jako dragim kazalištem, jako dragom ravnateljicom Jasnom Jukić. Jako dragim ansamblom, evo nekako sam kroz zadnje desetljeće rastao ili padao, ja mislim rastao sa ovim kazalištem i predstavama u raznim žanrovima od dječjih do klasika pa preko i ove aktualne koje sam ovdje radio. Dakle, Kraljica majka, tekst drama Manlija Santanelija sa veličanstvenom Milkom Podrugo Kotović i Vladimirom Posavcem Tušekom u dvije uloge, to je duo drama. Vrlo teška drama za odigrati, delikatna za izrežirati, ali mislim da imamo savršenu podjelu i da su je glumci iznijeli na najljepši mogući način i sva publika koja nam je ovih dana dolazila na probe bili su jako zadovoljni i inspirirani. Radi se o crnoj komediji, dakle motivi su teški jer je u pitanju karakter jedne osebujne, egoistične mitomanke, majke, što je čest karakter u dramskoj literaturi i sina narkomana, recimo. Sad govorim vrlo prečicom, onako vrlo uopćeno. Dakle, sin ima problema s heroinom i takav spoj ta dva karaktera stvari učini burnima, ali u provedbi tijekom njihovih dijaloga jako je puno vrlo suptilnog i specifičnog humora, tako da bez obzira na težinu same priče i sam taj odnos majka-sin, kroz predstavu se ljudi čak mogu i kvalitetno zabaviti. Autorski tim predstave su Vesna Režić, scenografkinja, u njenoj scenografiji se sad nalazimo, Mirjana Zagorec Mica, radila kostime, Zvonimir Dus Perdus je radio glazbu i premijera je 11. travnja na maloj sceni kazališta Marina Držića, mala scena Bursa, posebna jedna intimna, cozy scena u kojoj ovih dana evo privodim u kraju probe. Koliko je bio zahtjevan originalni tekst i kako si ga ti protumačio, kako si ga približio glumcima i cjelokupnom autorskom timu? Tekst smo dosta štrihali, dakle kratili smo ga na pola, recimo, s tim da mislim da predstava nije brzopleta i da ni jednu aortu nismo prerezali. Predstava traje oko sat vremena i neke motive koji su bili zagušeni mnoštvom drugih motiva u tom tekstu, malo smo gurnuli u prvi plan. Jedan od tih motiva su i vjera, religioznost, i odnos čovjeka s Bogom, jer jedna od teza naše predstave, a i našeg života, je da čovjek upadne u nemir, neznanje, strast, nesporazum i konflikt, ako je njegov odnos s Bogom amputiran, i ako je nesvjestan tog odnosa, i ako na toj relaciji ne osjeća nekakvu ljubav, onda sve ostale relacije su usisane u taj mrak. Pošto se ovdje i radi o, sada kršćanski kažem, o grešnom začeću, dakle o jednom sinu kojeg je rodila bivša redovnica, tako da smo taj motiv i u scenografskoj metafori, a i u nekakvim režijskim postupcima malo jače gurnuli u prvi plan i dali malo više istakli jedan okvir u predstavi, jer je mene i autorski tim to na neki način inspirirao. Na press konferenciji je bilo govora da je ovo nastavak jedne lijepe suradnje i spominješ i ti sam dosta riječ odnos. U Hasanaginici također koji si ti režirao su Vladimir i Milka bili isto majka i sin. Koliko je taj odnos nadograđen i koliko je bitna ta poveznica i dobra prijašnja atmosfera? Pa, pokroz kazalište je poznato kako neki glumci tijekom svojih glumačkih života
postaju jako dobri partneri i jako dobri prijatelji. Milka i Vlado, bez obzira na malu generacijsku razliku, su od našeg rada na Hasanaginici, gdje su glumili sina Hasanagu i majku u Mihanu, su se jako lijepo našli, jako lijepo kliknuli i privatno i glumački. Tako da smo ravnateljica Jasna Jukić i ja tražili neki tekst gdje bi ih nadovezali na tu suradnju i na to prepoznavanje i gdje bi nadogradili one neke temelje koje su kroz taj jedan drugi žanr sagradili. I ovaj tekst je zapravo idealan, jer u sat vremena duo drame jednog žestokog ping-ponga, oni se onako rastvore ko švicarski nožići, pokažu i raskoš svog talenta i povjerenje svog odnosa i jako puno finesa grade taj bizarno suptilni odnos majke i sina. Vlado i Milka su stvarno divni glumci i divni partneri. Uživam na svakoj probi. Hvala ti puno, evo, iščekujemo premijeru za 2 dana i nadamo se opet suradnji tebe i divnih glumaca u kazalištu Marina Držića. Ja se isto nadam, nema ništa ljepše nego zimovat, jesenovat ili proljetovat u dragom Dubrovniku. Hvala ti lijepo. Hvala vam.